hvaljen Isus i Marija. Evo ja sam ovdje danas drugi puta. Prvi put kad sam bio ovdje, bio sam sa svojim današnjim prijateljima. Nekad sam ga progonio Anton Kovačevićem kad smo svjedočili o tome kako se žrtva i progonitelj mogu pomiriti i živjeti u prijateljstvu. Danas mi je Matija rekao da mogu pričati o malo više detalja, upravo o tim stvarima kako je služba radila je i kako je utjecala na ondašnje živote i kako praktično utječe i na današnjicu koju mi živimo, pa sam zbog toga ponio, kako ja kažem, Udbinu i Kosovu Bibliju. Dakle, to je jedan zbir tajnih podataka, pravilnika na osnovu kojih smo mi u Udbi, a i Kos i ostale službe u Jugoslaviji radili. Uh, to je moj kolega Roman Leljak sa kupio iz Ljubljanskih zagrebački i beogradskih arhiva. Dakle, tu je gotovo sam materijal, svi pravilnici po kojima su te službe funkcionirale i po kojima smo mi praktično štitili režim. Uh, odmah da vam kažem na jednoj od ovih stranica doslovce piše da, a to je odobrilo tadašnje savezno izvršno vijeće u Beogradu da se obrada nad objektom, kako smo mi zvali ljude koje smo obrađivali, može završiti na pet različitih načina. Jedan od njih je da se čovjeku izrekne opomena ako je to bilo u nekom blažem obliku, a to se uglavnom odnosilo na to kad je neko pjevao nekakvu zabranjenu pjesmu. Drugi je privola na suradnju, znači vrbovanje pa da za uzvrat počne raditi za nas i da cinka, odnosno prokazuje one s kojima je do tada bio u nekoj organizaciji. Treća je progon iz tadašnje Jugoslavije, to se uglavnom odnosilo na strane državljane. Četvrta je naravno kazneni progon, to je osjetio ogroman broj ljudi u ovoj državi. A peta je fizička likvidacija tog čovjeka. Dakle, onaj ko danas kaže da UDBA to nije radila, da kost to nije radio, laže. Mi smo to praktično imali zakonsko pokriveno i mogu reći da je udba likvidirala mnoge ljude, vjerojatno i mnogi među vama imaju rodbinu ili prijatelje ili vaši očevi i stari koji znaju da je neko zbog djelatnosti protiv tadašnje države i fizički likvidiran, mahom se to radilo u inozemstvu. Dakle, ja sam pred 39 godina sa navršenih 19, kao što je mnogo vas danas tu, završio u tadašnjoj udbi kao pitomac policijske škole iz Šimunske u jednoj temeljitoj selekciji gdje od nas 450 koji smo završili školu 80. godine, trojica, odnosno nas troje, završilo u udbi. Ja sam konkretno uz ta dva kolege koji su završili sa mnom radio u odjelu špijunaže i tajne pratnje, to vam je ovako za mlade ljude jedan od najatraktivnijih odjela. Dakle, to je odjel koji praktično su oči i uši službe na terenu. Svaka služba u svijetu ima takve odjele. Ti odjeli su tada bili uglavnom pri republičkim centrima, dakle Ljubljana, Zagreb, Sarajevo, Beograd i dalje. Nas je u tom odjelu bilo uvijek negdje između 20, 25, nikad 30, znači jedna mala, jedna mala skupina koja je danonoćno hodala za tim kako smo mi zvali objektima, to foto dokumentirala, snimala i praktično su se ti materijali kasnije koristili u kaznenom i bilo kojem progonu kao dokazni materijal da je ta osoba to učinila. Samo da kratko vam kažem da je Jugoslavija svoj kraj dočekala sa ukupno 12 tajnih službi, nezavisnih jedna od druge, dakle, negdje posle odlaska Rankovića svaka republika i svaka pokrajina imala svoju udbu. Deveta služba je bila savezna udba koja je okrupnjivala, odnosno objedinjavala te sve službe. Bio je takozvani kos kontravaještan služba koji je po meni bio i najopasniji za Hrvate bila je druga obaveštena uprava pri Saveznom sekretarijatu narodne obrane koja se uglavnom bavila prisluškivanjem granica Jugoslavije, dakle svih onih uh, i elektronskim izviđenjem svih onih država i prostora s kojima smo mi graničili. I bila je takozvani SID, služba, služba za informiranje i dokumentaciju koja je djelovala pri tadašnjem Ministarstvu vanjskih poslova i koja je bila ubacivana na prostore i u države za koje je Jugoslavia pokazivala nekakav interes, prvenstveno na onaj prostor gdje se nalazila Jugoslavenska, a s time i Hrvatska emigracija. Udba kao udba je bila jedinstveno organizirana od saveznog nivoa do pokrajinskih nivoa i bila je podijeljena u sedam odjela. Jedan od tih odjela bavio se unutrašnjim neprijateljem, jedan od tih odjela bavio se vanjskim neprijateljem, jedan od tih odjela bavio se kontra špijunažom dakle taj odjel je špionirao sve one tajne službe koje su kroz razna diplomatska predstavništva ili trgovačka, kulturna i bilo kakva druga bile involvirane, odnosno ubačene na prostor tadašnje države. Bio takozvani četvrti odjel koji je uglavnom bio operativno-tehnički odjel. Jedan dio tog odjela je bio i taj moj odjel tajne pratnje, postoje još odjel tajne kontrole poštanski pošiljaka koji se nalazio u pošti u Branimirovo i koji je kontrolirao svu poštu koja je ulazila u Hrvatsku i, i vadio van sva ona pisma za ljude koji, za koje smo mi bili zainteresirani, ta pisma otvarao, preslikavao i slao dalje na tu adresu. Bio je još jedan odjel tajne kontrole telefonskih razgovora koji se nalazio na Zrinjevcu sedam u današnjoj zgradi Ministarstva vanjskih poslova gdje je bila i centrala zagrebačke udbe, naš odjel tajne pratnje, konkretno nalazio se na uglu Runjaninu a i vodnikove gdje je danas zgrada Ministarstva kulture i bio je jedan odjel u Savskoj u podrumu dole koji se bavio tehnikom i prilagodbom tehničkih sredstava koja su se ubacivala ljudima u stanove, u poslovne prostore, u automobile ili na neka druga mjesta. Također postoje takozvani peti odjel, odjel analitike koji je sve te podatke koje smo svi mi prinosili iz terena obrađivao u jedinstvene dosije. Postoje takozvani šesti odjel koji ima fizičku zaštitu tadašnje vrhuške partije i svih onih ljudi koji su nešto značili u tom režimu i postoje takozvani sedmi odjel koji je bio odjel ratnih priprema, tu su vam bili skriveni uh, rezervni djelatnici udbe o kojima se danas došta priča, baš me tu neko od vas danas pitao, koji su doma u svojim kućama imali skrivene čak i male baze i centrale i naoružanja i koji bi bili aktivirani u trenutku rata i praktično su to bili neki operativci u sjeni za koje se nije znalo, koji su obavljali normalno svoj posao, a koji bi tada bili aktivirani i praktično štitili taj režim. Ovo što vam ja moram reći, Udba je bila komunistička tajna policija, kako kod nas, tako i u DDR-u, tako i u Rumunjskoj, Bugarskoj i u svim državama i u Rusiji. Dakle, naši poslodavci su sjedili u takozvanoj kockici zgradi Saveza komunista Hrvatske i generalno su svi izvještaji koje smo mi stvarali i objedinjavali u te dosije odlazili k njima i oni su praktično odlučivali koga, kada, kako, zbog čega, procesuirat, ne procesuirat, na koji način odradit, do koje mjere bi te obrade trebale ići odnosno stati i, i kako, kako odrađivati. Moram reći to da sam ja dakle tri godine prije nego što sam primljen u, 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 tu službu, u, u srednjoj školi ušao u, u, partiju, bio sam jedan od voljih ovaj, pitomaca. i moram reći da sam bio zaluđen titom, revolucijom, tekovinama, narodno oslovatilačke borbe, partijom i tome slično. Duboko sam vjerovao u to uređenje, kako se to tada zvalo, socijalizam sa ljudskim licem u Jugoslaviji. I Moram priznati to da sam bio izuzetno sretan u tom trenu kad sam dobio takvo zaposlenje. Dakle, samo da vam otpišem kako je to otprilike izgledalo u tom našem odjelu. To je bila jedna tajna baza skrivena od svih mogućih očiju. Mi smo to dolazili kao ovaj stanari. Mahom prosjek godina nekakvih naših je možda bio dvadesetak i nešto. Radili smo normalnu civilu stalno. Imali smo bijesne automobile koji su se tada i razlikovali od nekakve klase koja se vozila po Hrvatskoj, dakle to su sve bili automobili, stotinjak i više konja što je u to vrijeme nešto značilo sa maskiranim radiovezama sa punim koferom jednim u GPEC-u različiti registarski oznaka koje smo mijenjali po potrebi kako smo mijenjali i pozicije koje smo radili i obrađivali. Isto tako imali smo mnoštvo vrhunskih vrhunske tehničke opreme za to vrijeme danas to izgleda smiješno kad gledate današnju opremu opreme koja je bila izuzetno skupa i kojom se inače služila i cia i bmd i MI6, dakle ništa nismo u tome zaostajali nabavljali smo to na ilegalnom tržištu po europi i po americi i praktično uopće nismo zaostajali u ničemu u odnosu na tajne službe europe i neki drugi zemalja s kojima tada mi nismo previše ni surađivali jer smo se razlikovali u nekakvim društvenim uređenjima. Inače, operativna obrada vam otprilike tekla ovako. Nikad Udbaš nije došao do podatka da je neko nacionalno teret državi i ovome. Uvijek je to odradio nekakav druker. Taj bi donio informaciju, ta informacija je išla u određenu obradu, izvršila se provjera za tu osobu, ako se vidjelo da ta osoba ispunjava kriterije koji su i ovdje navedeni, e, prionulo se prije svega vrbovanju nekakve suradničke mreže u njegovom okruženju, je li to na radnom mjestu, je li to u obitelji. U, po potrebi smo u posao uskakali mi u trenutku kad je trebalo fotografirati neke susrete koje je on imao ili ga prati do određenih mjesta, isto tako mu se prikopčalo telefon ako ga je imao, ako to nije bilo, a bio je bitan, provalilo mu se u kuću pod posebnim uvjetima, postavili su se unutra prislušni uređaj i tako se praktično kontrolirao taj čovjek. Moram biti iskren i reći to da je nas na primopredaji 90. godine je bilo 854, negdje oko 750 nas je prešlo u novu službu zaštite ustavnog poretka. Dakle, iluzorno je razmišljati opće o tome da bi nas 850 moglo držati u šahu državu od 4,5 milijuna ljudi. I po onome koliko ja mogu na brzinu izračunati u glavi, od negdje od 45. pa do kraja Jugoslavije 90. godine, na ovim prostorima ove sadašnje države u grubo je negdje oko pola miliona ljudi nama pomagalo u tim godinama na način da drukaju i osluškuju ono što se u društvu dešava i da praktično budu ili naše, naši suradnici naše operativne veze naše operativne pozicije imate više tih e, kvalifikacija tih ljudi dakle bilo je nekoliko segmenata vrbovki Prva je bila svaki općinski sup tadašnji je imao čovjeka, inspektora takozvanog za politički kriminal, koji je pokrivao onu najdonju bazu koji je u svakoj ovakoj ulici, ko što je ova vaša, imao bar jednog čovjeka, koji je u svakoj zgradi imao bar jednog dva, koji je, ne znam, u svakoj radnoj organizaciji imao svog čovjeka. I e, iz toga se je, to je bila nekakva baza iz koje smo mi izvlačili dalje suradnike, koji su radili direktno za nas već nekakve operativnije i bitnije poslove isto tako kos koji je pokrivao područje cijele jugoslavije je vrbovao iz svake godine uh, regruta onih koji su dolazili odnosno kako mi to danas kažemo ročnika u jna barem deset posto dakle bio je nekakav sistem da se otprilike na desetinu ima svog čovjeka koji to kontrolira pa kad uzmete nekakav podatak da se tada rađalo u Hrvatskoj godišnje 70-80 tisuća djece, da je pola od toga bilo muško i da je išlo služiti i onda vam je jasno da je svake godine bar 4 tisuće mladih Hrvata vrbovano na neki način da radi za kos pa puta 50 godina, to je već 200 tisuća. Isto tako, uprimo i države, oko 200 tisuća članova saveza komunista Hrvatske je do tada bilo koji su na neki način morali biti produžena ruka naša, odnosno režima, da nam prijave ono što po njima nije bilo normalno i da mi na to reagiramo. Možda i to jedan od razloga što mi danas u ovoj Hrvatskoj tako vapimo za tom ilustracijom koja... Ja vjerujem da neće biti možda nikad provedena, jer ja sam zbilja zadnja generacija Udbe, a imam već ozbiljne godine. Bio, biologija radi svoje i velik dio mojih kolega više nije ni živ. A, mrtve ne možete ni ilustrirati. A, I bilo bi možda i šokantno za ovu državu kad bi se došlo do podatka, ako je bilo 4 miliona ljudi, ako su, ne znam, obitelji tada imale u prosjeku četiri člana, da u biti svaka druga hrvatska obitelj imala svog drukera, ali, nažalost, to je negdje tako. A, jedan od razloga zašto nema ilustracije je i taj šta smo mi masovno u petom, četvrtom mjesecu 90. godine uništili gotovo sve bitno iz tih arhiva, dakle, ostalo je samo ono što je bilo javno poznato. Ne možete uništiti dio arhive koja je ne znam, javno poznato da je, ne znam, Franjo Tuđman, Anto Kovačević, Vlado ili Marko Gotovac da su bili suđeni. Ja znam da je, na primjer, u mom odjelu mi smo dnevno pisali ta izvješća, da je iz mog odjela sve uništeno. Igrom slučaja spašen je samo jedan ovako veliki album sprovoda kardinala Stepinca, kojeg je udba snimala i unutar crkve i van crkve, koji je nama služio kao neki ogledni primjer kako u biti, na tome smo se učili, kako to savršeno treba odraditi. To vam je bio album sa ogromnim crno-bijelim fotografijama, preko kojih je bio onaj poluprozirni papir, pa je na njemu bilo obilježeno tko je ko tu. Bilo je tu ljudi iz cijelog svijeta, nama interesantnije obavešteno. Ja sam taj album u tom trenu kad je došlo do tog spaljivanja, uništavanja, uh, ukrao, sakrio na određeno mjesto, uh, stradao je čovjek koji nije bio kriv ni dužan, nisu posumnjali u mene, posumnjali su u njega, ali naravno mogao se i dobro obraniti, jer nije bio kriv. I nakon što je stvorena nova država, predao sam to preko tadašnjeg ministra policije na kaptoli, vjerujem da je on dio nekakve arhive Stepinčeve. Dakle, izuzetno teško bi tu lustraciju bilo provest, na kazala to ne ide, vi danas morate imati čvrsti dokaz, čvrsti materijal da bi nekoga mogli optužiti da je on to i to. Morate uzeti u obzir i to da su to ljudi koji su mahom i mirovinama, koji u ovom trenutku možda čak više nisu ni bitni za sistem. A, nije čak ni problem naći nas 850 koji smo 90. godine radili u toj službi, to je javno poznata stvar, puno, puno veći problem je naći te suradnike koji su radili za nas i koji su se uglavnom krili pod određenim pseudonimima, nikad to nije bilo pod imenom i prezimenom, a u biti je samo operativac koji je vrbovao tog čovjeka bio zadužen da zna ko je on u stvarnosti. Dakle, svi operativci, bilo je tu i neki rodbinski odnosa i ovakvi i onakvi, svi operativci koji su imali takav takvu mrežu suradnika su nastojali 90. godine uništi tragove gdje su se tu razvila i neka prijateljstva i poslovni odnosi i ovo i ono, uništi tragove da se do toga uopće danas može doći. Dakle, vi ćete danas možda doći tamo u nekom dosjevu da je neki jastreb ili sova ili ne znam škanjac drukao nekoga, ali nećete nikad saznat ko, je, ko se krije iza toga. Ako nekoga javno i optužite, pitanje je ovaj, koliko se na današnjem sudu vi možete braniti. Tako da vjerujem da je vjerojatno ilustracija za nas uh, prošla priča. Ja sam osobno bio spreman na ilustraciju i 90. Očekivao sam je svakako 95. ali ona se nije desila. Nije se desila iz još jednog razloga. Uh, negdje 80. godina, sredinom 80. godina, kad se otprilike znalo kuda svijet ide, kad se na političkoj sceni istoka nestaje Brežnjev i prestaje ta nekakva čvrsta ruka, kad u Americi Carterov savjetnik, odnosno čovjek broj jedan, postaje brzezinski, kad poslije njega dolazi Ronald Reagan, koji postaje na neki način suradnik sa pokojnim papom, kad se u Poljskoj dešava ono što se dešava sa sindikatom Solidarnost, bilo je jasno da će crvena, crveni barijak u Moskvi i kineski, pardon, berlinski zid jedan dan past, samo se nije znalo kad će to biti. Dakle, u svjetlu tih događanja vani i u svjetlu više razgovora Regana i pape, osluškivalo se da praktično dolazi kraj socijalizma i komunizma u Europi i da će to krenuti putem demokracije. U tim trenucima prvenstveno KOS koji je pokrivao cijelu Jugoslaviju i koji je bio garant opstojnosti Socijalističke federativne Republike Jugoslavije zajedno uz JMA ubacuje šta u privredne tokove, šta u, ne znam, nauku, u, u sve segmente društva, velik dio svojih dotadašnjih suradnika, čak i profesionalaca, koji bi u određenom trenutku promjene režima trebali preuzeti određene poluge vlasti, gospodarstva, razvoja, ne znam, privrede i tome slično. Dakle, to se dešava već negdje sredinom 80. godina, Otprilike nešto slično rade i republičke udbe. Dakle, vi ste do tada imali, do smrti Tita, udba je otprilike uzimala neki nepisani porez od firmi koji su imali vani predstavništvo uz Modine za prljave akcije, za financiranje tih ubojstava i tome slično u nekakvom postotku. Kad je umro Tito, taj postotak se je naglo dizao, i od tih novaca koji su tada bili pohranjeni na razno raznim računima u nekakvim tim bankarskim oazama, su određeni ljudi koji su mahom bili vezani uz službu i uz političare, a, crpili taj novac i tim novcem je privatiziran velik dio gospodarstva u Hrvatskoj, ali velik dio gospodarstva i u nekim drugim istočnim državama koje su tada bile praktično na rasprodaju. Dakle, a, tu treba gledati taj korijen s kojim se mi borimo i danas. U jednom trenu kad je služba Margaret Thatcher odradila Ševarnadza i Gorbačova kad se u Rusiji vidjelo, Rusija je bila u biti najveći problem u svemu tome kad se vidjelo da se tamo lomi crvena zvijezda i crveni barjak, sve su te tranzicijske države bile spremne odnosno njihove službe, a bilo bi iluzorno očekivati da se službe u to ne upletu jer su službe u tom trenutku imale rengenske snimke praktično od svih onih lidera koji su trebali doći na vlast u bilo od koji, od, u kojoj od tih država, one su pripremile teren na način da one gospodare procesima demokratizacije društva. Kod nas vam je otprilike bio sistem takav da će udba rukovoditi sustavom, a emigracija će platiti s tim što emigracija to nije znala i emigracija je lako misleno to na kraju sve skupa i platila, ne shvaćajući o čemu se u stvari radi. Ono što gledate danas, to vam je produžena ruka te udbe, naravno a, nema udba danas više ova pravila koja je imala onda, a, niti se ide k nekakvoj obnovi nekakve Jugoslavije nove, one ide se obnovi nekakvog, kako to Srbi kažu regiona, nekakve rezervne Europe, dakle, nekakvog istoka Europe gdje bi mi trebali spadati, mi očito nikad nećemo biti ona elitna Europa kakva je, ne znam, u Briselu i, i ovim državama gore, ali je činjenica da je taj operativni i, i ovaj došnički kadar preuzeo uh, glavnu ulogu i u politici onoj koju danas gledamo i u gospodarstvu i u medijima i u svemu onome što je za nas bitno i zato se danas vama dešava da ogroman dio mladih ljudi odlazi iz ove države ne iz razloga same egzistencije nego izlazi, odlazi iz ove države iz razloga što jednostavno teško živiti u ovakvom sustavu koji je iskompliciran do te mjere kako to neki žele, da bi praktično samo sebi i toj jednoj uskoj skupini stvorili blagostanje, a da bi svi mi i drugi bili sluge u tome. Dakle, vi ovdje imate doslovce građani prvog i drugog reda, ogromna većina nas smo građani drugog reda, vjerojatno preko 90 i nešto posto, i da bi bilo šta učinili u ovoj državi morate imati nekakvu vezu, nekakvu žnjoru od toga da upišete dijete u u vrtić pa do toga da odete u mirovinu ili ne znam da vas na kraju krajeva neko uz nekakvu vezu i sa na bolje mjesto u groblju. <laughs> Nažalost, to je slika današnje države. I e, mislim da će se to relativno teško iskorijeniti jer vidim da te snage njihove generalno jačaju. Dakle, to više nisu ti ljudi koji su to započeli. To su danas već i neki starci ali su to nastavila njihova djeca definitivno se to prenosi kao po plavoj krvi dakle oni su sebi uzeli, uzeli za pravo da je to njihovo jer su oni u tome sudjelovali i oni su praktično skrojili to odijelo, odijelo hrvatske države ništa drugačije nije ni u sloveniji ni na, u svim državama na balkanu i o dijelu tog istoka koji je išao u tranziciju A, Htio sam malo s obzirom da, da, da razgovaramo i, i napomenuo je tu vaš svećenik da ćemo malo pričati o crkvi, ulozi crkve u cijelom tom procesu, pa da vam ispričam neke detalje kako je to praktično išlo. Crkva je od uvijek ona je spadala u taj takozvani drugi odjel nacionalizma i e, Kaptol je uvijek bio neprijatelj te države. E, negdje tamo kad se Tito nije mogao dogovoriti sa Stepincem, kad su ga sudili, negdje 59. godine počinje ta, ta nekakva, taj nekakav pritisak na katoličku crkvu. Ide pritisak i na pravoslavnu crkvu, ide i pritisak i prema muslimanima, ali generalno je katolička crkva bila naj, najveći neprijatelj režima bivše Jugoslavije. I Tad je u sklopu jedne operativno-tehničke akcije, mislim da se zvala Zagorje, odrađen jedan veliki posao koji je Kaptol kao vrh crkve u Hrvata doveo u poziciju da, ga, da Udba praktično zna svaki pokret i svaku misao i sve ono što se na Kaptolu i naravno u cijeloj Hrvatskoj dešavalo. Dakle, tad je odrađena jedna akcija da je cijeli onaj dio kaptola gdje stoluju biskupi i kardinali ozvučen. Ozvučen je na način da je jedan visoko rangirani svećenik u to doba koji je bio, mislim da je bio stisnut time što je on bio jedina veza u tom trenu sa pokojnim stepincem. Dakle, on je bio Karika Kaptol Krašić. E, nagovorio tadašnje kardinala Šepera mislim da treba renovirati krov i u sklopu renoviranja krova su postavljeni prislušni uređaji na cijeli taj prostor tog drugog kata gdje su bile te odaje i ovaj, gdje su bile, bili uredi i sve one o, prostorije u kojima se odvijao rad na kaptolu. E, samo ozvučenje tog prostora je trajalo gotovo tri godine. Dakle, pek je 63. godine, 64. taj sustav proradio. Proradio je na taj način da generalno nije bilo više tajne na kaptolu. u međuvremenu je taj čovjek istradao u jednoj ovaj, mističnoj nezgodi tu u Lučkom pod jednim kamionom, ali je nađen jedan drugi svećenik koji je punih 25 godina bio generalno desna ruka svih nadbiskupa i kardinala i preko kojeg je curilo sve sa kaptola. Čak do te mjere da kad su se održavale biskupske konferencije Jugoslavije, one su se održavale u prostoru koji nije bilo na obkatu, katu, pa ga nije bilo moguće ozvučiti. Radilo se tako da je taj čovjek u svojoj torbi imao pripremljene prislušne uređaje. Mislim da je on bio tajnik u to vrijeme i kroz njegove ruke je išao sav taj materijal i on bi praktično tu torbu držao negdje na stolu i snimao kompletan taj razgovor kako su se te ti događaji nekad znali razvlačiti na dva, tri i više dana. Baterije tada nisu bile moći kao što je to danas, onda bi, jer je li u njegovoj moći i bilo prekidanje, dnevni red i ovo i ono, on išao u tom trenu zamijeniti te baterije da bi udba slušala doslovce sve. Sustav je bio takav da ovaj dio koji je bio trajno ozvučenje, on je bio žičano PTT linijama povezan prvo poštu Jurišićevu, a dalje prema Zrinjavcu, a ovaj dio koji je bio bežični je bio nariktan tako da nosi samo do pošte u Jurišićevoj, danas ne bi skinuo netko drugi jer je tamo u blizini bil francuski konzulat i, i britanski i američki, a onda žičanom vezom dalje. Ono što je možda interesantno i kako se Božja ruka poigrala u svemu tome kad se to gleda iz, iz današnje perspektive je to da su pokojni franjo kuharić i don živko kustić oni su svakako ljudi koji su najviše pridonijeli tome da mi danas imamo hrvatsku državu ja ću vam kasnije objasnit koliko su oni više pridonijeli od samog franje tuđmana to je ono o čemu se danas rijetko priča odnosno ne želi se pričati o tome dakle čak je živko kustić preko tog čovjeka, ne znajući da je on dio dojušničke mreže, pokrenuo onu akciju, ako se sjećate, koja je bila praktično smrt za Udbu, 13. stoljeća kršćanstva u Hrvatskoj. To je počelo negdje u Solinu, 76. godine, čini mi se završilo u 84. godine u Mariji Bistrici. Dakle, to je jedan period u kojem je Udba shvatila da je moć crkve u hrvatskoj je toliko jaka da će jednom morat udba pred njom pokleknut i da je moć tih ljudi tolika i molitva toliko moćna da će jednog dana upravo taj narod presuditi i promijeniti režim u hrvatskoj dakle don živko kustić je upravo preko tog čovjeka odradio to da on promovira tu akciju koja je prihvaćena, koja je, mi smo je naravno sve to pratili svake godine i Branimirova godina 79. i sve ono što se dešavalo završno do, do Marije Bistrice. I to je bila, bila okosnica da će Hrvatska država postati. Nije se to sad znalo da li će to biti 85. ili će to biti 90. ili 95. Ali je bilo jasno na tim brojevima koje je udba pratila, to je počelo, ne znam, sa nekakvi 50-60 tisuća, pa završilo skoro na nekakvi pola miliona. Na kraju tu se shvatilo da vi više taj prostor ne možete na taj način, na taj način kontrolirati. Ne? Jedna druga akcija je išla posle Titove smrti, tada je Beograd inzistirao da se pojača nadzor nad katoličkom crkvom tada su izvršena i neka proširenja ozvučenja na kaptolu isto tako je u tom trenu ozvučen i biskup kokša ozvučen je don živko kustić ozvučena je palmotićeva i još neke pozicije dakle to je bio trenutak kad je bio žestoki pritisak na crkvu po naredbi beograda da se crkva suzbije u neke redove ali mogućnosti jednostavno nije bilo bez obzira koliko smo mi to vjerno slušali i odrađivali ima tu još možda jedan detalj koji, koji je bitan čovjek koji je u udbi vodio sve akcije što se tiče katoličke crkve srećko šimurina koji je nama bio šef po tom, po tom ovaj a, resoru je bio čovjek koji je išao u sjemenište i koji je za vrijeme drugog svjetskog rata otišao u partizane i očito je ostala jedna nit u njemu, ajde uzimo tako, pozitivna koja je i dovela do toga da ta represija koju je Beograd vršio na nas, da stišćemo crkvu sve više i više, nije bila tako dramatična. Naravno, u tom jednom trenu kad je bio pritisak na pokojnog Kuharića, a, da ga se možda čak i privodi i sudi, Vatikan je savršeno dobro odreagirao, on je mislim da bi tada postoji kardinal, pa je to ušlo u jednu sferu diplomacije koja više ne bi bila ni pametna u tom trenu jel bi izazvala i neke druge potrese. Isto tako moram reći da je Franjo Kuharić kao izuzetno smiren i pametan čovjek prekrasno balansirao u tim nemirnim vodama i tim zamkama koje mu je udba podmetala. Naravno da bez desne ruke Živka Kustića koji je tada bio urednik glasa koncila kojeg smo mi observirali gotovo danonečno bi puno teže to ovaj, Kuharić odradio i da je taj dvojac u biti tim koji je doveo hrvatski narod pred, pred gotovčin, nazovimo to tako, i koji je odredio buduću sudbinu hrvatske države. Pritisak na njih je naravno bio ogroman, može se to vidjeti po nekim detaljima, ne znam, papa je u tri navrata trebao posjetiti Hrvatsku tijekom 70. i 80. godina. Svaki puta je to Kuharić vrhunski odradio s Vatikanom da ne dođe do onoga šta je Beograd očekivao. Dakle, papa je trebao doći kao državnik u Jugoslaviju i ne doći na kaptol nego u kuću cvijeća posle 80. godina i otiću Jasenovac, na primjer, šta bi naravno Beograd iskoristio na neki način da oni vladaju, a kod Hrvata bi se osjetila neka potištenost u tom smislu. Dakle, papa je došao tek onda deset godina nakon Marije Bistrice. Ne? Kad je sve išlo kraju, dakle, negdje u drugoj polovici 80. godina, su vam sve republičke udbe razmišljale o tome tko će biti taj koji će biti budući lider u sloveniji u, u bosni i hercegovini u hrvatskoj A, tada se pozivalo sve te objekte kako smo ih mi zvali one za koje udba procijenila da nisu preekstremni na takozvane razgovore pokajanja u kojim razgovorima sudbaši s njima razgovarali na način šta misle o preokretu, šta misle o tom novom društvu. Franjo Tuđman je u tim razgovorima svakako bio najtrezveniji, bio čovjek koji je koji nije negirao tita sto posto koji nije ovaj, koji ko, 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 ko je bio čovjek koji je vagao tu crvenu i crnu hrvatsku svaćao šta bi se moglo desiti i udba je procijenila da je to čovjek koji može povesti hrvatski narod u novu državu. Presudnu ulogu u tom trenu vam je odigralo i to šta vam se sa političke scene iz Hrvatske maknuo Jakov Blažević kao jedna izuzetno tvrda struja koja koji crkvu i, i ovaj kapitol nije mogao osmislit. Isto tako odlazi ta jedna struja istočnjačka to vam je Vladimir Bakarić, to je, to je ekipa koja se motala mahom oko te željezare Sisak, suradnja s Rusima i tako i na scenu stupaju ti takozvani končarevci, dakle i tada su privredni subjekti bili ti koji su vagali društvo. A iz tog segmenta je dolazio Mika Špiljak, čak kasnije Stanko Stojčević koji je bio i Srbin, ali je disao kako je to Mika želio. I tada je praktično u tom jednom krugu, odlučeno da Franjo Tuđman bude taj koji će nosit barijak nove Hrvatske države. Dakle mi smo Franji Tuđmanu dali putovnicu slijedom odredbi Špiljka i ekipe iz, iz, ovaj, iz uh, Kockice cr na kraju krajeva observirali smo u jedno tri ili četiri navrata tajne sastanke Franje Tuđmana i Mike Špiljka u Mlinovima gore, gdje se oni sastali i o tome pregovarali. Mi smo tada prestali obradu nad Franjom Tuđmanom, nastavili smo nad svim drugim veselicama, ne znam, Paragama, Gotovcu, Čičku, Parađiku, ne. A prije toga dali smo Franji putovnicu i on je otišao put Kanade u emigraciju da tamo objedini Hrvatsku narod. Putovnicu je prije toga od nas, od te tog dijela ljudi dobio samo Stipe Mesić, negdje dvije godine prije, jer je on pristao odraditi neke stvari prilikom posjete svojoj sestri u Francuskoj, dakle u neku ruku je postao neki suradnik naš ili tako nešto i čak imate danas javno dostupne neke udbine izvještaje gdje razgovaraju s njim čak i 89. godine kad se znalo šta je i kako je stipe tu praktično nama daje nekakve smjernice kuda to ide, kuda na teže i tako. Ne? postoje je taj jedan veliki raskorak između Franje Kuharića i Franja Tuđmana. Franja Tuđman je bio uvjeren da bi glas koncila trebao biti na neki način glasnik što Don Živko Kustić nije pristao na tu, pa je tu bilo i nekakvih, nekakvih ovaj, sukoba. Kaptol je na neki način u tom dijelu tipovao na Marka Veselicu. Marko Veselica je zaista bio naš Mandela, dakle najveća hrvatska žrtva, mi smo najveći dio vremena kako moj odjel tako i ovi drugi proveli na Marko Veselici i njemu smo doslovce ono kako bi se reklo vadili dušu. On je posredstvom Lava Žnidačića, Muslima i Drage Stipca kontaktirao više navrata sa, sa Franjom Kuharićem i se još nekoliko biskupa i on je praktično bio nekakva uzdanica crkve za razliku od Franje Tužmana koji je imao jedan, jedan onako polutajni kontakt samo sa, sa Đurom Kokšom u to vrijeme, ne? Negdje u drugom mjesecu 90. godine kad se je shvatilo kuda sve to ide, onda je Kaptol zauzeo jedan stav da se ne podrži ni jedna stranka direktno. Čak je u jednom trenu Marko Veselica tražio da za njegovu stranku mu daju ured na šalati u crkvenim prostorima na šta Kuharić i, i biskupi nisu pristali da se nikako ne podrži SKH Račanov, da se podrži demokršćanska linija prije svega i da svećenici uvjetuju od vjernika da svi iziđu na izbore. To je bila jedna ogromna masa koja je mogla okrenuti sustav onako kako je trebao. Prvi puta crkva javno, odnosno kaptol javno, govori o tome da treba podržati HDZ poslije cvjetnice. Vi stari ćete se možda toga sjetiti kad je Franjo Tuđman kupio jedan ogroman broj ljudi tu u Zagrebu kad se shvatilo da HDZ više nije stranka nego da je pokret. Dakle, tu je ta jedna, jedna igra, prljava igra udbe koja u jednom trenu iskoristi dio crkve, odnosno kaptola, a oni svačaju pak da da je Udba već napravila sve da, da, ovaj dio pobijedi, Na kraju krajeva kad, kad gledate osnivanje HDZ-a i onu famoznu njihovu osnivačku skupštinu koja se trebala odraditi u panorami, pa se onda to rascijepilo na više tih segmenata. Ja se sjećam da ja sam konkretno išao za ovom slavonskom ekipom u kojoj su bili Šeks, Glavaš, Vekić i oni, oni su bili u hotelu Laguna. Jedna ekipa je bila taj dan u hotelu Dubrovnik, Manulić kao stari Lisac i udbaški igrač je jednostavno izvukao jedan dio tih ljudi, odveo ih na jaruni, tamo je formirao HDZ i on danas javno u tim svojim memoarima i priznaje da od tog broja ljudi jedno 60% posto je bilo pod kontrolom tajne službe jugoslavenske dakle sustav je stvoren na krilima na krilima udbe. Normalno, da je sustav počeo i disati na taj način, normalno je da smo mi i u ratu imali većih problema zbog toga što je jedan dio ljudi bio umrežen u tu novu stranku, u ministarstva, u sabor. Ja sam tada vidio mnoštvo tih ljudi koje sam, za koje sam znao do tada da su u nekakvom poslovnom odnosu sa službom na određenim pozicijama, šta od zastupnika, šta od nekih gradonačelnika, ne znam, direktora firmi i ovog i onog. Dakle, mi danas živimo ta, to jedno vreme postudbe udbe, nazovimo to tako, i taj, taj jedan uh, crv problema koji živimo u današnjoj državi, koji najviše dira vjerojatno vas mlade, dolazi upravo iz, iz tog miljeja. Nažalost evo prošlo već i skoro trideset godina od tada, po meni se ništa nije promijenilo na bolje, po meni svaki dan to izgleda sve gore, dakle te nekakve elite su jednostavno uspjele i zakonsku regulativu prilagoditi tome da vi danas morate disati onako ili plesati onako kako oni sviraju. gledajte e, navest samo par stvari primjerice kako tumačiti nedavno su matija i dečki bili u vukovaru pa smo tamo imali jedno takvo predavanje kako tumačiti to da primjerice vilim karlović koji je preživio ovčaru koji je vjerojatno bio i tu vaš gost a, zna svoje progonitelje dvadeset i nešto godina a tek su prošle godine došli na red da se njima sudi kako tumačiti to da u ladicama državnog odvjetništva po Osijeku, ne znam, po Vukovaru stoje e, nekakve prijave silovanih žena koje svaki dan i gledaju te ljude koji su silovali dvadeset i nešto godina a da se to ne rješava. Dakle, očito neko čeka biološki kraj tih ljudi, neko izuzetno moćan iz režima, neko ko štiti te ljude i te zločince, da ih Hrvatska država ne sudi. S druge strane, ne postoji vjerojatno država na svijetu koja sudi ljude, primjerice, pred deseta godina a vam se iznad plaškog u jednom trenažnom letu su se sudarila naša dva miga, dotakla su se krilima. Deset godina je u Karlovcu trajalo suđenje tim pilotima kao da su oni išli na neki svoj privatni izlet. Toga nema nigdje u svijetu. Dakle, ti su ljudi bili u akciji. Kako tumačiti stvar da, ne znam, moj prijatelj Mišo Hrastov u Karlovcu, koji je, njega se sjećate s onog mosta koji je tamo ovaj, branio Karlovac i tada je stradalo 13 tih rezervista i četnika, da on danas mora Hrvatskoj državi platiti 8,5 milijuna kuna, jer je Hrvatska država obeštetila obitelji tih ljudi koji su bili zločinci, koji su htjeli u tom trenu izazvat kaos u Karlovcu i porobit ga, a Hrvatska država je njega sudila kao ratnog zločinca, a on je samo branio svoj grad a danas Hrvatska država od njega potražuje 8,5 milijuna kuna koje on naravno ne može stvoriti, odakle će ih stvoriti da bi se ona naplatila ili je ona već platila obeštećenja tim ljudima. Dakle, to su segmenti iz kojima najlakše čitate gdje smo mi danas završili, gdje se mi danas nalazimo, a ja tvrdim da je korijen upravo ovaj o kojem vam ja pričam. Korijen koji, je, koji se valja iz, iz onog režima, koji je jednostavno ušao na velika vrata u ovaj režim i koji danas stvara probleme u našoj državi tako kako i stvara. Ja sam osobno prošao sve te katarze, da tako kažem, sve te pritiske njihove samo iz jednog razloga. Ja sam jedan jedini od njih osamsto i nešto koji, koji smo bili tada na toj primopreda i koji hoću o tome javno pričati. Dakle, ja sam otišao u domovinski rat, bio sam, ne znam, u akciji Plitvice, pred očima mi je umro Josip Jović, prva žrtva domovinskog rata kad smo čekali helikopter, kad smo ga doveli gore u taj autokamp. Uh, Sudjelovao sam u razbijanju nekih akcija, dakle, vama je kos u jednom trenutku, kao najveće zlo. O tom se najmanje priča u Hrvatskoj, koliko je kos nanio zla Hrvatskoj državi i ti njihovi suradnici. Kos je u jednom trenu, Uh, odnosno srpski dio kosa uh, sredinom 80. godina je zlorabljen na način da stvori veliku Srbiju. Vi ste čak tamo među nji, njihovim operativcima imali tu jednu uh, nedoumicu ovih jugoslavenskih koji su duboko vjerovali u Jugoslaviju i ovi pokvareni srpski koji su zlorabili i una, i kost da bi stvorili srpsku državu. Dakle, oni su vam napravili protuustavnu akciju koja se zvala akcija Proboj i akcija Štit. Službe ustavno nisu smjelo ulaziti jedna u drugu i one su vam u Bosnu i Hercegovinu, u Hrvatsku i Sloveniju upucale svoje operativce 89. i 90. godine koji su podrivali taj sistem iznutra, pripremali se za taj rad, pripremali se za onaj famozni 25. i 1. 91. godine kad je trebao biti taj udar praktično s tri garnizona na Hrvatsku državu i kad je Hrvatska država trebala biti porobljena i vjerojatno je ne bi u ovom obliku danas ni bilo. Dakle, oni su zlorabili i Ustav i sve da bi stvorili tu veliku Srbiju. Velika je sreća što smo mi u jednoj od tih observacija i ove Raškovića kojeg smo vječito špijali i dole u Šibeniku i ovdje kad je dolazio svoj, sest, svoj kćeri u Zagreb. Ovaj eh, i Dobricu Ćosića, kojeg smo isto tako špionirali svaki put kad je došao u Hrvatsku, otkrili taj famozni memorandum Sanu, kojeg je ovaj donio sa sobom, koji jasno govori o tome da će se oni, da će oni zlorabiti Jugoslaviju, da će zlorabiti sve atribute koje ta država ima da bi stvorili Veliku Srbiju. Dakle, to je u velike pomoglo nama, Slovencima i dijelu Bosne da se istrgnemo iz, iz toga i da unaprijed znamo šta će se dogoditi dakle jedna takva akcija štit koju je osmislio aleksandar vasiljević šef kosa na vrhu a, koja je bila usmjerena na to da se snimi onaj famozni film o špegelju i o boljkovcu koji je trebao biti koji je pušten na kraju krajeva dvadeset ovaj, petjedan na svim televizijama jugoslavenskim i koji je trebao biti povod za taj puč u tom trenu ako a znate, je Tuđman bio u Beogradu, dakle doveli su ga tamo i mogli su ga tamo na licu mjesta kindampirati, praktično osvojiti Hrvatsku u dvije noći što se ono kaže. Kolega i ja smo razbili tu akciju jedini u Jugoslaviji, uhvatili te operativce, priveli ih tu u Zagreb, možete misliti kad čak ni Konrad Kolšek, zapovjednik Peta Armijske oblasti, nije znao da su oni tu tek navečer su ovi zvali iz Beograda i naredili nama, ako ih ne pustimo van, to je bilo 14.1.1991. godine, ako ih ne pustimo van u roku 20 minuta da ćemo bombardirati Zagreb. Dakle, ja nakon toga sam i optužen i javno prozvan u Biltenu Narodna armija za podrivanje celovitosti sfrj i razaranje Bratstva jedinstva, kaj je tad značilo 20 godina zatvora ili smrtnu kaznu. Ali sam ja isto tako jedini operativac Hrvatske službe koji je došao pod udar te iste službe kao jedan od najvećih srpskih špijuna, imam čak i izvještaje te koje je, primjerice, Gojko Šušak čuvao u svojoj kasi do smrti, di mene moji šefovi ovaj, pokušavaju oblatiti na način, ne znam, imao sam par pokušaja, ali fizičke likvidacije, sve zbog toga što sam javno o tome govorio i zbog toga što nisam igrao s tom svojom dojučerašnjom ekipom, sukobio se s perkovićem meni je inače prvi šef bio Mustać, zdravko koji je danas s njim u njemačkoj suđen za ubojstvo đurekovića dakle ja sam možda najbolji primjer kako to u državi funkcionira ako nećeš s nama a s nama si do jučer bio a oni i sjene vladaju onda ćeš stradati i onda ćeš imati probleme i onda ćemo ti raditi sve ono što možemo a metode metode službe su bile odvratne metode službe su bile izuzetno niske. Mislim, to je danas teško i opisivati. Ja se danas iz ove pozicije kad to gledam i čudim se nekim ljudima, ali mi je opet jasno da pritisak na čovjeka može napraviti svašta. Mi smo imali pozicija da u istoj kući za istim stolom imate supružnike gdje je jedan obrada, a drugi je suradnik. A oni koji je suradnik je svjestan da je ispod stola prislušni uređaj. I živi s tim 24 sata na dan. Moliste... ste brat cinka sestru ne znam otac mat, psina ili slično dakle metode su bile izuzetno prljave metode su išle izuzetno široko one su čak dirale i malu djecu u školi čak negdje i u vrtiću dakle vršio se pritisak jedan ogromni na učiteljicu na tetu u vrtiću A da se stvori takva jedna klima da se čovjek osjeti baš nigdje i ništa da bi ga mi natjerali na neki način da on pristane na nekakvu suradnju i da postane dio naš, da, da druka ono što je nas u tom trenu zanimalo. E, metode službe, ne samo udbe, nego i svi službi u svijetu su slične. Dakle, i mi i danas vi vidite da neka služba ubije Ruska u, ne znam, u Engleskoj svog čovjeka, da Amerikanci ubijaju, da, ne znam, čak i ti visoko demokratizirani Njemci pred dvije godine ili tri kad je počelo ovo suđenje Perkoviću i Mustaću, to, to, to našeg ubojicu Sindačića, s njim dogovore pakt da će on emigranta Luku Sekulu i Švedske dovest u Njemačku za 30.000 eura, daju mu kaparu od šest 6.000, ovo ovaj je ode gore i tako zvjerski kako je ubijal, ne znam, Štedula, obite Šeo ili no, čovjeka od 70 godina utrpa u svoj gepek i u gepeku doveze iz, iz, Švedske u Njemačku. I onda njemačka služba shvati da će se desiti skandal. I onda mu više ne daju ostatak novaca, sad od njih tuži za ostatak novaca. Dakle, i ta jedna demokratska Njemačka je prljava, da ne govorim o, ne znam, o Americi. Imali ste situaciju pre jedno tri godine kad je američka služba iskoristila tu jednu ženu iz Bjelovara koja se bila zaljubila u nekog muslimana kao vodiča u štab Bin Ladenovih nasljednika da bi za njom mogli poslati raketu tamo. Uopće ne razmišljajući o tim roditeljima u Bjelovaru koji su ostali za nje, uopće ne razmišljajući o njezinom životu. Dakle, a, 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 novac koji ode za rad tajnih službi je sigurno najprljaviji novac iz državnog proračuna kojeg porezni obaveznici daju i koji se najprljavije u tom smislu iskoristi. Možda da vam još na jednom samom segmentu objasnim koliko je duboko služba ulazila, vi ste mlađi pa ćete to lakše shvatiti. A, služba je pratila brigu o svemu, kako će izgledati ambalaža za nešto, kako će izgledati ne znam, proizvod nekakav, šta će biti a, u školi učeno, šta, šta će biti na fakultetu, pa čak u onom jednom periodu kad fizički odlazi Tito, kad se shvaća da odlazi taj nekakav garant, kako su, su, smo ga tad zvali, najveći sin svih naroda i narodnosti, Jugoslavije. Služba je debelo utjecala na to, na taj novi val muzike u Jugoslaviji tada. Možda je najbolji primjer, na primjer, Bjelodugme, dugme, koje praktično i nastaje u trenutku kad se Jugoslavija boji za raspad, jer Tita više nema, odnosno zna se da će on fizički otići, koje ima i zadaće, da ovisno o krizama koje se tada u Jugoslaviji dešava, prilagođava muziku tome. Pa imate i Redentu na Kosovu, 80. godina, kada oni izbacuju onu jednu pjesmu na Šiptarskom, koja je dio te priče. Pa imate situaciju, na primjer, kad se svača da se država razilazi, kad se svača kud to ide, Bregović pokušava na neki način još spašava tu Jugoslaviju, jer i služba to traži da se, to spasi. Pa imate, ne znam, kad, kad ovaj, on priprema onaj nekakav album uh, Pljuni i zapjeva Jugoslavija, mislim da se tako zvala, on dolazi na, na ideju da ujedini nacije na način da dio jedne pjesme na tom albumu pjeva Vice Vukov, da korice albuma napravi neki Mića Popović, uh, uh, ovaj, slikar akademski, član Sana, Srpske akademije znanosti i umjetnosti i neki narodni heroj Tempo. Uh, Jugoslavija svača, ta služba, da je to prerizično, prerizično za naciju Hrvatsku i Srpsku. Ja se sjećam tog trenutka kad Raka Marić, uh, kao njegov menadžer, dolazi u Zagreb kod Vice Vukova, Vice vam je živio tu do HNK, kad oni tamo u onom parku to dogovaraju, mi to špioniramo nedavno gledam i nekakvu emisiju o dugmetu Diraka Marić priča o tome kako su ga posle toga u Sarajevu uhapsili i rekli sve znamo šta si dogovaralo ovo ono. Naravno, ovi na kraju ne daju ni Vici Vukoviću ni tom srpskom nacionalisti, daju samo da tempo bude u toj priči. To vam je i onaj trenutak kad kad ovaj, jedini puta Milić, na onom jutelu već tada i to otvara dnevnik i uključuje se u koncert Bregoviće, Bregović počinje koncert za cijelu Jugoslaviju i to vam je trenutak kad oni i pjevaju onu pjesmu ko ne sluša pjesmu slušat će u luju nažalost to se to kasnije desilo a dugme se naravno pod tim žestokim pritiskom u tom trenu i raspalo dakle po tome najbolje vidite koliko je duboko društvo bilo kontrolirano i koliko se duboko u društvo ulazilo. Još jedan možda segment koji ja uvijek kažem ljudima koji ne svačaju dubinu svega toga, a, uloga kosa u tom našem ratu, podlos koju je kos radio za vreme domovinskog rata u Hrvatskoj je neviđena. To ćete teško doživjeti dole i ovim ratovima muslimanskim, I, i ta naša doušnička mreža koja je bila umrežena i u Ministarstvo obrane i, i, i u sve te segmente, to najbolje vidite po tome kad mi negdje 1991. godine početkom rata skupljamo vozila za Hrvatsku vojsku i onda gore treba staviti neke registracije, onda neko odluči da se na vojno vozilo koje sudjeluje u akcijama stavi... Registracija žute reflektirajuće boje, dakle to je boja kojom bojite znak da ga vidite u magli. Nema zemlje na svijetu, nema vojske na svijetu koji imaju takvu registraciju. Mi je nažalost imamo i danas. Zašto? Zato je kaj kos i Srbi su željeli da budemo obilježeni, da nas lakše pogode. Dakle, to su segmenti iz, kojima, iz kojih najlakše iščitate koliko su duboko u nama bili, jesu, i još danas su tu i koliko su te naše politike koje, koje se vrte oko nas koje mi biramo koje, koje ovaj određuju naše sudbine nemoćne se iščupati iz tog jednog obavještajnog gnijezda koje i danas djeluje djeluje na jedan sasvim drugačiji način ali djeluje prije svega u svom vlastitom interesu matija mi je rekao da spomenem i detalj kako sam pobjegao iz svega toga. Nije lako izići iz toga, da se mi razumijemo. to vam je ona stara šema, jednom špijun, uvijek špijun. Koliko god vi to želite, toliko oni ne daju i vrše pritisak. Ja sam, kad sam počeo raditi u tome, bil smrtni neprijatelj crkve. Ja nisam vjerovao da postoji Bog. A mi smo u crkvu ulazili kao špijuni ispionirajući te ljude, razbijajući to koliko god možemo iznutra. Ja sam doista vjerovao u duhu tog komunizma i socijalizma da je život nekakva ravna ploča, nekakav stol, pa onda dođe kraj, odeš u neku jamu i tu je kraj priče. Prvi put se ja treznim u domovinskom ratu. Kad svaćam tragediju tog rata, kad svaćam šta se tu sve dešava, a sigurno je jedan od presudnih trenutaka je utjecao na mene trend kad je negdje devedeset dva pokojni franjo kuharić došao na to naše koransko ratište ja sam bio ovaj načelnik sisa u toj brigadi koju je vodio današnji general miljavac kasniji ministar obrane i načelnik stožera i kad je taj jedan skromni čovjek a, htio doći do rova do tih naših dečki i stisnuti ruke tamo a, situacija imamo ono otprilike ovako, kora najširoka, malo više na nekim mjestima nego ova prostorija, možda duplo. Tamo s one strane su vam četnici i rezervisti i JNA, ovdje su ti naši dečki, vi sad to morate odraditi na savršen način da se zlo čovjeku ne desi. A ono što se meni cijelo vrijeme vrtilo po glavi, otkud ja nijedan od ovih iz ove knjige, pravilnika ne dozvoljava jednu takvu situaciju. Dakle, ako sam ja godinama tog čovjeka uhodio i špionirao, da dođem u poziciju da se njemu približim. Tad ja prvi put kažem sam sebi, pa Bože, ti ipak postojiš. Očito mi u ovom trenu daješ neku zadaću i neku kušnju da vidiš ili ja u to vjerujem. I doslovce, taj susret, odnosno to osiguranje, je otišlo, prošlo u najboljem redu. To je meni prvi kliker, odnosno prvi Boži prst, koji me na neki način okrenuo o tome da počnem razmišljati o tome da, da, Bog postoji, da je vjera vjera, a ne moj neprijatelj, kako sam ja do tada smatrao i da, vjerojatno i ovo dana što vama pričam i sve ovo što sam ovi ovih godina ispričao, je plod upravo tog trenutka, tog trenutka kad, kad čovjek progleda jednostavno. Što se ono kaže kad se mačići izlegu, neki progleda drugi dan, neki deseti, neki dvanajsti, meni je trebalo godine i godine, ne? Ali Bože moj, bolje ikad nego nikad. I ono što sam kasnije shvatio, kroz sve to shvatio sam da Bog ne voli grijeh, ali da voli griješnika, jel? Približio sam se i svim tim ljudima koji su, neki su danas, nažalost, pokojni, ali dok su živi, čak i jednom Marku Veselici koji je, bio baš ono, osnova svih naših praćenja i svi tu ljudi su meni, kad sam ja to iskreno rekao, oprostili taj moj posao i tu moju rabotu tadašnju zbog iskrenosti na, na, i načina na koji sam ja to njima ispričao. Dakle, ima tu neka Božja ruka, Božja spona koja može i tako nekakve dramatične barikade ljude koji malte ne pucaju jedan na drugoga i neprijatelji su spojiti da budu u životu normalni i da funkcioniraju kako Bog to zapovjeda. Evo, ja sam onako, rekli su mi da imam nekako malo ograničeno vreme. Iz priča ono čega sam se sjetio, naravno to je priča bez kraja, ima tu milion i drugih stvari. Ako vas još nekog nešto interesira iz tog dijela, pitajte, mogu odgovorit. može, imamo vremena za možda dva ili tri pitanja. Inače, Željko obično svjedoči uvijek sa ljudima koje je pratio. Pa i ovaj put vidim da imamo takvu situaciju. Ova gospođa, odnosno sveta majka Tereza, isto je jedna od osoba koja si pratio. Da. Ekip, da. <laughs> pa možeš malo o tome. Da, dakle, i majka Tereza je u tom periodu bila neprijatelj države i objekt naš, da i svaki puta kad bi ta žena dolazila u, u Zagrebu, Hrvatsku, mi smo dano -nočno praktično hodali za njom, observirali je, naravno prisluškivali prostor u kojem je boravila i tako. Teško je to razumjeti. Znate, vi hodate za ženom koja je danas svetica. Zdrave oči vide da ona ne može biti terorist. Ali... <laughs> Ali gledajte, naredbodavac kaže da je potencijalni neprijatelj te države i jednostavno vi idete za, za gazdom i pišete izvještaje, hodate za njom kao da je zločinac, evo vidite. a vidite, Bog je pokazao da je svetica. Ali drago mi je da sam je upoznao na taj način dok je bila živa. Slušam. Pa generalno je ta faza prijetni prošla. Ona je bila dramatična u jednom trenutku dok su ti ljudi, još da tako kažem, jašili dok su bili u vrhu. Ka, rekao sam da sam imao sa Perkovićem izuzetno neugodni trenutak kad im je osobno pretio da će me likvidirati, da će me satr, da ću nestati s lica zemlje i tako. A on je, uh, ja sam pokazao sam tu dečkima jednom prilikom, dao intervju svojoj sadašnjoj supruzi kad je ona došla kao novinarka u Karlovac. Dok se još nismo ni znali, a, o tim službama, to je bilo negdje 96. ili 7. godine, gdje u jednom okviru a, ona mene pita tko je najmoćniji čovjek u Hrvatskoj, ja kažem najmoćniji čovjek u Hrvatskoj Josip Perković i obrazlažem to, obrazlažem to zašto je to tako. Dakle ja sam cijelo vrijeme znao da taj čovjek može pomicati kule u hrvatskoj državi mada je bio jedan od najvećih naredbodavaca što su na kraju krajeva sudskih procesi i pokazali, ne? Hrvatskoj državi i hrvatskom narodu je trebalo idući 15, 16 ili nešto godina da shvati da se zbog Josipa Perkovića mijenjaju i zakoni, sjećate se Lex Perkovića. Dakle, to se može raditi samo za nekoga koji je izuzetno, izuzetno moćan. A, tako da taj period nekakvih prijetnji je, ja mislim, za mene, tu i tamo se još neko javi baš onako ozlojađen. Sad ima najviše tih nekakvih pritisaka, ne znam, ali ja to uopće ne čitam preko tih društvenih mreža, ovog onog, ali to su stvari koje me previše ne diraju, ali nema tih nekakvih fizičkih nasrtaja i prednji, jer mi ti stari od baši koji smo još živi, mi se vidimo uglavnom na sprovodima kad neko umre. Onda... onda ovi okreću uglavnom glavu od mene i oni su uvjereni da sam ja i onda dok sam radio u službi bil doušnik ove strane jel da je to nemoguće u glavi tako okrenuti stvari jer jednostavno postoji to nekako nepisano pravilo da se te tajne koje se u službi saznaju, odrade sa sobom moraju odneti u grob. Dakle da čak ni obitelj, ni, ni, ni niko ne smije znati šta smo mi radili. Ja mislim da je to prljava stvar šta smo radili da je hrvatski narod zaslužio istinu, da bi je morao znat na kraju krajeva, kad čovjek krene tim jednim putem srca, kad nema tih više prepreka ovakvih administrativnih iz ovih pravilnika i toga, onda vam se u životu otvaraju neke čudne stvari. Ja sam nedavno dao jedan velik intervju u Večernjaku gdje je naslov bio, organizirao sam zadnju feštu Udbe i godinu nakon toga prvu prisegu Hosa sa zakletvom za dom spremni. I, I zaista mi se to desilo. Dakle, 13.5.90. sam tamo u jednom objektu organizirao, to je bio dan službe sigurnosti, feštu na kojoj je bio i taj Perković i Ugrinec i Kolja Družić, sva ta elita. Godinu dana nakon toga na tom istom mjestu po zamolbi pokojnog Parađika i Parage smo organizirali kamp, prvi kamp HOS-a u Hrvatskoj i prvu prisegu sa zakletvom za dom spremni. I ja sam živi svjedok ono o čemu danas pričamo, da su ti ljudi otišli mahom u Vukovar i najvećim dijelom od njih 64, mislim da je možda još 10 živo, među njima je bio i onaj Nikolijer, francus, pokojni, ovaj, otišli braniti državu po tom zahletom. Ja, kao do tada ukleti komunista, simpatizer zvijezde, Tita i partije, to mogu shvatiti u 365 dana, da mi nećemo imati svoju državu i svoju samostalnost ako i te ljude ne iskoristimo, a oni imaju živu volju da tamo krenu. E sad, recite mi, ko danas ima hrabrosti slušat Pupovca koji nam dijeli u saboru packe i priča o tome da to ne smije biti, a naši političari ga podržavaju, a ovi leže u grobu tamo, neki još nisu ni nađeni. A isti taj Pupovac, je u to vrijeme triblao za onu stranu, na kraju krajeva njegova braća su bila tamo na onoj strani. Dakle, kako to je jedna pametna država, mi se uvijek volimo uspoređivati s tim Izraelom, Izrael je iznad nas 160 kopalja sigurno, ne? kako jedna država može dozvoliti tako nešto, Zanemariti svoju žrtvu koja je stvorila ovu državu, da bi se zbog nekakvog paketa 75. 6. glasa u saboru dodvorila i dozvolila njemu da radi ovo što radi o Hrvatskoj državi i da određuju nama nekakve smjernice. Dakle, to su te tragedije koje bole nas najviše koji smo tu državu stvarali, bole vjerojatno i vas kad to slušate. Boli će i one koje se sutra rađaju, jer nažalost neće imati svoj suverenitet na svom terenu, kojeg su krvavo platili njihovi očevi, djedovi, pradjedovi i tome. A, moj prijatelj Roman Leljak vuče stalno papire iz, iz Beogradskog arhiva, jer u Beogradskom arhivu imate zbilja sve. Ti ludi partizani, oni su pisali sve. Mi u Domovinskom ratu nismo pisali 20% koliko su pisali oni. Dakle, vi kad izvadite tamo njihove papire, možete rekonstruirati svaki događaj, svaku jamu u Sloveniji. Možete otprilike znati ko je unutra i kad je ubijen i koga je ubio. Sve su pisali. A, on donese papire nedavno o tome da Kraljevina Jugoslavija ima svoju tajnu službu, uzmo svoju udbu i da već tada imate posebnu obradu hrvatsko pitanje i već tada imate ovu petu stavku predviđenu fizičku likvidaciju u ime rješavanja hrvatskog pitanja. Dakle, oni nas sustavno sto godina duše, a mi im se stalno podajemo. I to je ono što boli mene, a boli vjerojatno i ogroman dio ovih 200 tisuća ili 300 koji su napustili ovu državu upravo iz takvog razloga, jer to ne mogu ni gledati. Pitajte dalje. Gledajte, vi ste uglavnom nanovorođeni i vama slični, slamka spasa tračak svjetla koji može promijeniti puno puno o tome mi razgovaramo od kad se znamo ne znamo se predugo održali smo i par tih zajedničkih nekakvih događanja di dovedemo ljude koji pričaju te detalje dio vas je i bio na tome dakle samo ljudi koji tako duboko vjeruju i u vjeru i u svoju domovinu mogu nešto promijeniti. Problem je hrvatskog naroda. Šta vidite, tamo su žuti prsluci, u Banja Luci su na cesti ovi zbog nečega, u Srbiji je oporba zbog nečega, a mi Hrvati, nažalost, samo gromoglasno šutimo cijelo vreme. Mora postojati u mladim ljudima inicijativa da jedino politika može promijeniti sustav. Drugačije se to neće moći desiti. Nažalost, ta sitna brojka tih 75 ili šest ljudi u saboru, oni mogu odrediti to kako ćemo se sutra zvati kako će e, sustav izgledati, dokle ćemo raditi, koliko će nam biti plaće, šta ćemo smjet, šta nećemo smjet. Dakle sigurno jedan dio vas mora uvući u nekakve e, političke kombinacije. Bilo to kroz nekakve postojeće stranke, bilo to kroz nekakve nove stranke, ali dok se u tom sustavu nešto ne promijeni, dok u tu ne, ne dođu neki novi ljudi, mi se nećemo pomaknuti s mjesta, mi samo tonemo. Gledajte kako jedna sređena država može funkcionirati, jedan Orban koji je krenuo vašim putem. Jedan Putin koji je isto bio špiončina kao ja, ali vjeruje u Boga i složio je državu koja se boji cijeli svijet u ovom trenu. Najbolji primjer vam je, na primjer, ti famozni emigranti s kojima mi imamo strašni problema. Ono područje gdje ja živim, to je praktično postalo... Dnevno ih vidite, dnevno oni putuju onuda, ne znam, dvjestotinjak njih i naša policija uhvati dnevno, 30-40 i Slovenska. Mi smo, primjerice, četvrta zemlja u europi po broju policajaca na 100.000 stanovnika. Imamo ih 490. I emigranti prolaze kroz nas ko kroz sito. Orban ima samo 90 policajaca na 100.000 stanovnika i nema ni jednog emigranta. Dakle, sve je tu. Sve je u toj vjeri tih ljudi da štite svoju državu. Oni se ne moraju klanjati u mađarskoj Sorošu i klečat pred njim i slaviti ga. Oni mogu izvijesiti veliki plakat Soroš makni se van. Orban ima snage, jer ima iza sebe takve ljude koji vjeruju u njega, vjeruju u Boga, vjeruju u svoju državu, koju su im ovi otimali desetljećima Rusi i, i ekipa, ne? Ima takve ljude koji stoji iza njega i ima tu snagu da može jednoj Merkelici, jednom Macronu reći, a ko ste vi? Dok mi ne dođemo u poziciju da, da budemo imali takve ljude, ljude koji imaju čiste ruke, a ne nekakvu prošlost, kriminalno namočenu u novcima i u korupciji, u krađu i u ovom i onom, dotle se nećemo moći pomaknuti s mjesta. Dakle, ovo što Mišo pita, jedino na vama, mladima, to ostaje i vi morate shvatiti da jedan dio vas, jedan dio mora ostati molit. Jeste vi snaga ovih ljudi koji će stati u izlog i reći mi bi mijenjali državu. Ali jedan dio mora stati u taj izlog i reći mi nešto mijenjamo. Sad smo komentirali, ne znam, tu gore, kod svećenika Vladimiru Palfi, koja evo sad ima muku sa, sa Pernarom, sa ovim onim. Dakle, ako je jedna žena mogla smisliti sustav koji u jednom trenu bio treća politička snaga u Hrvatskoj, u Hrvatskoj je onda sve moguće. To nije, to nije sustav, to nije došla CIA, nije došao KGB, nije, nije došla neka UDBA. Jedna žena imala ideju da bi njezin dečko, tada još dečko, Vilibor, mogao biti predsjednik države. Pametno je to odradila, iskoristila kampanju predsjedničku, di ga svi vide, di ne košta na kraju krajeva. I evo, iz toga je izrasla, izrasla jedna stranka koja, nažalost, diše tako kako diše. Ona najmanje možda diše hrvatski. Ona diše abstraktno nešto, ne? Ali, ali ovaj, zašto se neko a morat će se to desiti među vama, među molitvenim zajednicama, među tim mladim ljudima i vidite da, da taj pokret jednostavno jača u Hrvatskoj. Dakle, ako su političari digli ruke od ove države, Bog nije. A vi ste ta produžena ruka, vi ste ti ljudi koji imate snagu, koji imate vjeru, koji vjerujete i volite tu državu, i za vi sebe i za vi vaši predaka, da nešto poduzmete. Ali morate nešto poduzeti. To je jedini izlaz da se mi iščupamo iz ovoga gdje smo zaglibili. E, možda je još prigodno, je samo da završimo s tim. Nalazimo se u devetnici Duhu Svetom i pripremamo se za izljev duha, pa Željko ja smo se u biti povezali osim preko ovog prvog susreta tu oko kapelice duha svetoga. Pa možda da im kratko ispričaš, kratko svjedočanstvo oko te kapelice, ali je baš u nedelju slajem blagna duhova, krizma je u subotu, pa prigodno je da završimo s duhom svetima. Dobro, ja sam vjerojatno jedni od baš na Balkanu koji obnavlja crkve i kapele. <laughs> Mnogi mi se smiju, neki me i podržavaju, pa onda u jednom trenutku kad se trebala roditi naša kćer jelena m, bila je tamo u tom selu jedna mala kapelica Svete jelena koja je bila zapuštena do te mjere ne znam da je lisica svaku noć ulazila unutra nuždu obaviti to i onda sam ja rekao ja ću sad to obnoviti vi za vi nekih svojih predaka i ovog i onog pa smo po toj kapelici nazvali našu kćer jelena i onda sam u jednom trenu ima tamo jedna kapela bili su dečki i matija tamo u kojoj nije bilo mise 50 godina. Dakle, koja je bila na jednom prekrasnom brijegu, kapela Svetog Duha, koja datira možda i 300 i 400 godina u natrak, koja je negdje 907. tak smo tragove našli i obnovljena, jer su dve curice koje su tamo čuvale krave imale neko ukazanje, pa su se ljudi malo ono uh, ustrašili pa su je obnovili, ali 50 godina su u njoj carovale zmije, dolazila čak i neka sotonska sekta iz Ogulina, pa tamo imala neke svoje obrede čudne i ovo i ono. Dakle, vi ste trebali prići na nekakvi pet metara da shvatite da je tu kapela, jer su već i unutra bila ovakva drva, rasla i tako. Ja sam u jednom trenu u iščekivanju tog djeteta otišao, jedva se zavukao ispod onih breza ili jana unutra i na tom oltaru na kojem je vjerojatno osim ti satanista niko nije zapalio svijeću 50 godina, zapalio jednu svijeću i rekao, Bože, ti u tvojim rukama je sve. Ako sve bude u redu, ja ću nju završiti i urediti. I zbilja je bilo sve u redu s djetetom. Onda je Bog posložio nekim čudnim šemama, već nakon godinu dana, da se pojavila jedna žena iz Kanade, koju ja uopće nisam poznao, čije mame želja, kad je umirala, je bila da bi se ta kapela eventualno uredila. Ta žena, prije nego je umrla, nije bila u Hrvatskoj, ne znam, 50 godina, možda, koliko i ta kapela nije radila. Ona je, a, ni, ona nije htjela vijence, nego su ljudi tamo sakupili tisuću i nešto dolara, karanski šta je ništa. Došla tu i mi bi s tim krenuli. To je otprilike koja želite kupiti Audi, a imate novaca za dva šarafa na Felkine. A mi se sastanemo, krenemo, svi rade od nas luđake, ali mi krećemo. Prvo treba napraviti puta, 900 metara gore da možete s kamionom doći, tako. Vjerujte mi, u nepune dvije godine smo mi završili tu kapelu, to je već veliko koji i ovo, možda malo manje od ovoga, ne? Nekim čudnim, čudnim dodirom. Dakle, dešavalo se to da ja nešto zamislim, a to se onda sutra dogodine. Sad ćete zamislite da bi trebalo novi krov. Onda sutra neko kaže ja imam građu, ovaj kaže ja imam lima, ovaj kaže ja imam ovo, ja imam ono. Pa se čak dešavalo i to da neki majstori koji su to meni davali, evo kad smo radili taj zvonik, zvonik je visok 15 metara, ne, o, oni su tamo njih dva bravara su htjeli zatvoriti obrt i vrati se nazad u Alastom radi gdje su radili. I onda mi skupimo taj materijal, ja dovezem njih, ja kažem, ajte to vi izmjerite, vidite koliko bi to koštalo. Samo meni kažu, gle, ovo tak naš zadnji posao. Napravit ćemo ti to za badave ako imaš materijal. Od tada, kad su oni to meni rekli, to oni svjedoče, oni danas imaju deset zaposlenih, da u Hrvatskoj ima više bravara zaposlili bi i trideset, vjerojatno. Dakle, sve je krenulo. I nije to jedini primjer da se to tako s tom kapelom dogodilo u nedelju u pet sati su ta, je tamo misa za duhove, tisuće 2012. dakle 2010. smo počeli, te zmije istjerali van, maknuli sta treba, 2012. za duhove je već kapela bila gotova, ja ne znam od čega. Ne znam, dakle, novaca nismo imali, ali ona bila gotova, ne? Evo, velika građevina. Ovaj. Tako da ima nečeg u tome šta ja teško mogu objasniti svojim udbaškim jezikom, ali nešto nas je dotaklo u tom trenu, Duh Sveti, vjerojatno koji je bio s nama, mi ga vidjeli, nismo, ali smo ga osjetili, koji nam je pomogao da to bude tako i da evo svake godine sad za duhove se tamo okupi 200-300 ljudi, da se tamo slavi misa i da tamo se neka pokoljenja dođu krepiti vjerom, a sve smo to velim napravili u spomen onih bivših naših koji su nekad dolazili tu i koji su ovaj, vjerovali, ali vrijeme u jednom trenu to porušilo, ali vidite, du sveti je tio da... Jel da je samo prošlo još godinu ili dvije, bila bi pala i ona glavna volta dole i to bi onda samo bila hrpa kamenja i vjerojatno se to više ne bi moglo vratiti u poziciju koja je to danas. To je još jedna udbaška priča. <laughs>